Ovdje, u ovom tipično našem stupu duhovnosti, sadržano je više od onoga što se općenito zahtjeva u individualnim duhovnostima, barem na njihovom putu. To više je, kao što znamo, uzajamnost i jedinstvo. Jedinstvo. Ali što je jedinstvo? Može li se jedinstvo ostvariti? Jedinstvo je ono što Bog želi od nas. Jedinstvo je ostvarivanje Isusove molitve da svi budu jedno, kao što ti, Oče, u meni i ja u tebi, neka i oni u nama budu. Ali jedinstvo ne možemo postići samo našim snagama. Ono se može ostvariti samo posebnom milošću koja silazi od Oca ako u nama naiđe na osobitu spremnost, što je jasan i nužan uvjet. To je uzajamna ljubav koju je Isus zapovjedio, provedena u djelo. Njegova uzajamna ljubav, ono što On želi, što nije, znamo, samo duhovno prijateljstvo ili dogovor ili dobro razumijevanje. To znači ljubiti jedni druge kao što je On ljubio nas, i to do napuštenosti, do potpune nenavezanosti na stvari i stvorenja, na materijalno i duhovno, kako bismo se mogli savršeno poistovjetiti jedni s drugima. Tako ćemo učiniti svoj dio i ispunit ćemo uvjete da primimo milost jedinstva, koja neće izostati, koja ne može izostati. Potrebno se prisjetiti da u našoj duhovnosti zajedništva postoji dodatna milost, da nam se nebo može otvoriti svakoga časa, a mi, ako činimo što On traži, zahvaćeni tom milošću, možemo učiniti mnogo za Kraljevstvo Božje. Tijekom narednog mjeseca nastojimo uvijek pridobiti taj dar. I ne očekujmo ga samo zato da mi budemo sretni, već zato da budemo osposobljeni za našu tipičnu evangelizaciju. Vi ju poznajete, da budu jedno, da svijet povjeruje. Svijetu je toliko potrebna vjera, vjerovanje, a svi smo pozvani na evangelizaciju. Neka svatko tko vidi dvojicu ili više nas ujedinjenih u Fokolaru, u Nukleu, u jedinici Džen, na našim susretima ili kad se slučajno sretnemo, bude zahvaćen zrakom naše vjere i povjeruje. Povjeruje u ljubav jer ju je vidio. Krenimo tako. To Gospodin želi od nas. Želi to po našoj karizmi utisnutoj u naš statut. Jedinstvo je preduvjet svakoj drugoj volji Božjoj. Potom možemo i govoriti kako bismo zračili evanđelje, ali nakon toga. Ma dopo.